6 mjeseci rada, 26 ispitanih svjedoka. Što ste utvrdili, ko je kriv za propast Imunološkog zavoda? Ne mogu vjerovati 25 godina netko spašava, a nikako da spasi. Imunološki zavod sustavno je uništavan od onih koji su ga vodili i onih koji su na direktorske funkcije i u nadzorne odbore stavljali svoje političke namjesnike. Odgovornost nose sve vlade i HDZ-a i SDP-a, HNS-a. Ta gospoda nisu štitila interese Imunološkog, nisu štitila interese zdravlja hrvatskih građana. U Istražno povjerenstvo za utvrđivanje odgovornosti za rezultate upravljanja i raspolaganja financijskim i drugim resursima Imunološkog zavoda predlažu se za predsjednika Ivan Vilibor Sinčić. 114 glasova za, 1 suzdržan, nitko protiv. Utvrđujem da je većinom glasova prihvaćen prijedlog odbora. Živi zid pokreće postupak saborskog istražnog povjerenstva zbog Imunološkog zavoda. Vrijeme je da hrvatska javnost sazna imena i prezimena svih bivših direktora Imunološkog zavoda, od Beka, akademika Vlatka Silobrčića, Sabine Rabatić, Tatjane Sindik Milošević, Gajskog i drugih. Odgovornost za događaje oko pokušaja sanacije 2014-15. godine za vrijeme Meštrovića direktora leži na nedosljednoj politici tadašnjeg ministarstva gospodarstva Ivana Vrdoljaka. Kada je trebalo sve te korake potvrditi na skupštini, poništava cjelogodišnji rad svog kolege i ruši zapravo cijelu priču. Izdvojit ću ono najbitnije, dakle imamo 33 činjenice gdje je došlo do nepravilnosti. Na prvom mjestu izdvojili smo ugovor koji je još 1986. godine direktor tadašnji Beck, sada pokojni, potpisao sa Serum Institute of India, znači za svega $35.000. Radi se o katastrofalnom ugovoru. Tim ugovorom je ta indijska firma uprihodovala barem 6 milijardi i 250 milijuna dolara u svega nekoliko godina, dok je u isto vrijeme Imunološki zavod dobivao bijednih $45.000 za sve to. Serum Institute of India je narasao na najvećeg proizvođača cjepiva u svijetu. Radi se dakle o ugovoru sa firmom Intervax, potpisao ga također gospodin Beck. Predviđa golemih 28% provizije za posredovanje pri prodaji i distribuciji proizvoda Imunološkog zavoda na svjetskom tržištu. Dakle, što god Imunološki zavod proizveo i plasirao na svjetsko tržište moralo ići preko Intervax. Sjećam se sa svjedočenja, pojedini direktori su nazimali tu firmu i njezinog direktora mafijašom. Slučaj kada je novac umjesto unapređenje rada zavoda ulagan u štedionicu Pantovčak. Jasno je da štedionica Pantovčak nije bila registrirana za poslovanje s pravnim osobama osim bankama, već samo fizičkim osobama, te su zato poslovni odnosi između štedionice i Imunološkog zavoda bili nezakoniti. Santini i Silobrčić su to znali, ali su svjesno nastavili dalje s takvim aktivnostima. Tko to ne želi da se sazna zašto je Imunološki zavod uništen? Na točki 4 naveli smo jedan projekt koji je bio štetan projekt koji nikada nije ostvaren, a plaćen je. Odnosno radi se o šteti od 286.000 kuna. Na točki 6 direktor Vlatko Silobrčić sklopio je ugovor sa Brankom Puhalom iz Kalinovca za izgradnju štale od 375.000 njemačkih maraka. Taj ugovor je također bio štetan. Još jedan od štetnih poslova bila je kupoprodaja konja 94. i 95. godine. U svega nekoliko mjeseci Imunološki zavod je kupio 100 konja po prosječnoj cijeni 3700 njemačkih maraka po grlu, a poslije ih je prodavao istoj osobi znači unutar par mjeseci za 3750 njemačkih maraka, čime je nastala šteta od 180.000 njemačkih maraka u vrlo kratkom roku od nekoliko mjeseci. Matični sojevi virusnih cjepiva, jedna od stvari zašto smo uopće išli u ovakvo istraživanje, nisu procijenjeni niti su ušli u temeljni kapital tijekom pretvorbe i privatizacije. Postoje dokumenti za to. Tek 2011. godine procijenjeni su ti sojevi od strane revizorske tvrtke Grant Thornton na neki 25 do 160 milijuna kuna. Zašto nije došlo do upisivanja te imovine mnogo ranije? Gledajući da postoje brojne vanjske silnice koje pokušavaju preuzeti onaj najvredniji dio imovine, a isto tako vidimo da iz cijelog ovog istražnog postupka se pokazalo da brojni elementi domaći su bili tamo vrlo, ja ću reći, pohlepni, pa su pokušali utržiti nešto tijekom mandata. Ja sam se šokirao kad su pojedini pa i bivši ministri, direktori kazali da su tek tamo 2010. i 2011. kad se počelo pisati o tome u medijima, saznali da eto to nije procijenjeno, da nije dio imovine. Prava vrijednost tih sojeva i ekonomska
je onolika koliko njih možete ekonomski pregnuti u neku proizvodnju. Ako stoje u zamrzivaču ne vrijede baš puno, ako od njih radite milijardu doza cjepiva, njihova vrijednost, opet možemo govoriti, je o milijardama. I nije isključeno da je netko namjerno ostavio tu imovinu izvan knjiga, da što jeftinije kupi, pa kad kupi da onda upiše to na sebe i na taj način zaradi. Kolega Sinčiću, puno toga ste napravili u ovome povjerenstvu, vi kao čelnik i povjerenstvo za sve probleme koje ste naveli i po pitanju kvoruma, međutim ovdje ste naveli i korupcija i loše upravljanje. Kakva je uloga gospodina akademika Vlatka Silobrčića? Vi ste ga nazvali jednom grobarom Imunološkog zavoda i veleizdajnikom. Da li je i ova povjerenstvo, imate li dokaze, da li je to upućeno mjerodavnim institucijama? Inače, gospodin Silobrčić je i jedan od čelnika stranke Pametno. Povodom kaznene prijave protiv Guste Santine i Vlatka Silobrčića iz 2000. godine, Županijsko državno odvjetništvo zaprima tek 6 godina kasnije nakon kaznene prijave, i to 15. veljače 2016. godine, odgovor. A zastara je nastupila 29. rujna 2005. godine. I 6 godina nema odgovora, kolegice i kolege, od policije, a radi se o relativno jednostavnom kaznenom djelu. I zamislite, 4 mjeseca nakon što zastupa zastara, onda se policija sjeti da evo imamo tu, vraćamo vam to što imamo, i normalno državno odvjetništvo što može nego reći stvari u zastari. To je zapravo sramotno za cijelu zemlju i za sve institucije. Direktorica Tatjana Sindik Milošević utrošila je od 12 do 18 milijuna kuna na izradu studija o izgradnji novih pogona u Brezju, što nikada nije realizirano, iako je izdana lokacijska dozvola za ISA. Znači, ajmo reći 15 milijuna kuna je utrošeno da se napravi dokumentacija, da se napravi novi pogon, sve bačeno u vjetar. Tužno je reći da danas Imunološki zavod nema niti jednu dozvolu i ne proizvodi ništa, a tamo radi svega jedan doktor znanosti, poznati zviždač Srećko Sladoljev. Ja sam ovdje osoba koja stavlja na optuženičku klupu sve izvršne vlasti i strukture društva od početka 90-ih na ovama zbog propasti Imunološkog zavoda. To ne govorim na pamet, iza mene su doslovne stotine dokumenata kojima sam upozorio na štetne radnje i devastaciju zavoda tokom svih tih godina. Znači, Imunološki zavod ima prema procjeni 2010. nekih 150 milijuna kuna svoje vlastite imovine, kapitala. 6 mjeseci rada, 26 ispitanih svjedoka. Što ste utvrdili ko je kriv za propast Imunološkog zavoda? Propast Imunološkog zavoda za stanje u kojem je on danas, prije svega je krivo državno odvjetništvo, kriva je policijska uprava Zagrebačka. Navest ću vam konkretno jedan primjer da vidite kakva je to slika. Osim njih, krivi su direktori koji su trošili novac na projekte koji su poslije propali. Dakle, bilo je tu raznih malverzacija, ipak govorimo o razdoblju od 30 godina i svaki direktor je odgovoran za svoje razdoblje. Krive su mnoge vlade, politike. Recimo 2000. godine bila je kaznena prijava protiv direktora Silobrčića za više kaznenih djela. Recimo imate primjera kod nabave cjepiva za svinjsku gripu, utvrđena je šteta od 15 milijuna kuna za nabavu tih cjepiva. Svakako bi trebalo ispitati je li se radi o pogrešnoj procjeni ili se radi o nečijem, dakle... Hoćete prijaviti DORH-u, naravno. Apsolutno sve će ovo biti prijavljeno DORH-u, ja ću im visati za vratom dok se napokon nešto ne procesuira. Niti jedna vlada do sada, niti jedan ministar do sada nije jasno rekao da želimo Imunološki zavod. Od 32 sjednice mogu reći, dakle, da na jednoj prosječnoj sjednici su bila nažalost od 15 samo 4 člana povjerenstva, što mi je strašno žao. Vjerojatno su neki od njih imali problema sa savješću i nisu htjeli se naći u društvu svjedoka koji su svjedočili o nekim od ovih problema. Slabo se je dolazilo, nažalost gotovo sva posao sam obavio sam, ali nisam mogao dozvoliti da se posao ne završi, da stvar propadne. Posao smo danas završili, ali za mene je ovo tek početak, dakle odgovorni se moraju kazniti, Imunološki zavod se mora obnoviti. Razočaran sam Hrvatskim saborom i zastupnicima, mi ćemo tražiti, dakle, pozvat ćemo se, tražit ćemo DORH-a da na temelju nezastarijevanja kriminala iz pretvorbe i privatizacije iz zakona od 2011. da se primijeni na ove neke slučajeve. I osobno ću, dakle, redovito podsjećati DORH, paziti da se posao obavi dok se ne istroše apsolutno sva pravna sredstva.